nisam još našao osobu koja igra bolje nogomet od mene na Erunu. Evo, dobar dan svima. Moje ime je Zvonimir Troskot i Mostov sam kandidat za gradonačelnika grada Zagreba. U narednih par minuta saznaćete neke sočne detalje iz mog života. Momentalno se nalazimo na Jarunu, gradska četvrt Trešnjevka jug. Na Jarunu živim 2,5 godine, međutim živio sam i u ostalim kvartovima grada Zagreba, između ostalog Dubrava, Maksimir, Črnomerec i Malešnica. Jarun je definitivno jedan od najboljih kvartova u gradu Zagrebu, uz Maksimir i uz podsljemensku zonu. Nisam još našao osobu koja igra bolje nogomet od mene na Jarunu. Ja bih sve kandidate prihvatio jedan veliki lift i mislim da bi to bila jako interesantna vožnja. Tko god da od kandidata ili kandidatkinja bude s nama u drugom krugu, mi ćemo biti spremni za nju ili njega. Imam jedan već sad ritual. Kad idem na posao, onda idem tu na tramvajsku stanicu, obavezno se okrenem da vidim koje od njih dvije na štandu. Da. I onda, da, kora je heroina i onda si mašemo, tako. To je baš jedan ritual postao sad već. Obavezno tamo na zebri se okrenem još prema tamo da vidim ko je danas tu. Sad ću ići kupit kasnije 6 kila jabuka. Ovdje su vrhunski bademi recimo, stvarno. Morate sad to sve kupit, čovječe. Sad. Sve ove osnovne potrepštine, jer ja ne mogu kupovati, ne znam, po 5 kila ili tak nešto, meni to onda propadne. A postoji zdravo i domaće, uvijek kupujem ovdje. Zvonarnička ulica se nalazi na Ribnjaku. Autobusna linija 107 spaja Jankomir sa Žitnjakom. 1817. godine je negdje bilo oko 15.000 stanovnika. Šlifer, to je nekakav zatvarač. Bruno Petković bi mogao biti rođen negdje sredinom 90-ih. Tri ključne promjene koje želimo u Zagrebu jesu pod broj 1 uvođenje financijskog reda iz razloga što je Zagreb u velikim dugovanjima i htjeli bismo posložiti te financije kako bismo onda financirali sve one potrebe građana grada Zagreba. Pod broj 2 rješavali bismo problem prometa iz razloga što osobno, ali vidim i ostalim građanima grada Zagreba, promet predstavlja najveći problem. I 3, rješavali bismo dakle, socijalnu politikom, pomagali građanima grada Zagreba, zelene politike, odnosno problem otpada, dakle sve one zapravo probleme koji su najviše istaknuti među građanima grada Zagreba. Da je grad Zagreb moja privatna tvrtka, sigurno bih razgovarao sa direktorima financije, pitao zbog čega je grad u ovako velikim dugovanjima. Ako mi ne bi dali dobre dokaze, odnosno ako to ne bi znali potkrijepiti sa činjenicama, definitivno bi dobili otkaz. Što se tiče samih romobila, mi bismo napravili rekreacijske oaze koje smo nazvali Zagrebačkim promenadama. Zagrebačke promenade nisu ništa drugo nego uređena šetališta upravo uz ovakve potoke kao što je ovaj, gdje bismo napravili šetnice, biciklističke staze, automatski bi ta staza bila i staza za romobile. I prema tome i tim ljudima, ali i svima onima koji se na ovakav način žele baviti rekreacijom, bismo omogućili da sa tim uređenim šetnicama dakle, se mogu povezivati i ići iz kvarta u kvart. Prema tome, romobili, bicikli i svi oni ljudi koji se bave sa, odnosno vole se šetati u svoje slobodno vrijeme, njima bismo to omogućili kroz zelene rekreacijske oaze koje smo nazvali Zagrebačkim promenadama. Dakle, Sabor onako kako ga vidim je ko gimnazija nekoć, gdje evo, svaki dan izlažemo neke teme, pripremamo se i to sve. I kao da svaki dan imamo usmeno odgovaranje. I kao što je nekoć bila geografija, povijest, glazbeni, povijest umjetnosti i tako dalje. Tako je to recimo danas, ne znam, teme vezano za ekologiju, za ekonomiju, za
za određene zakonske procedure i ko što smo nekoć odgovarali u gimnaziji pred profesorom, danas izlazimo tamo na govornicu u Saboru i imaš usmeni odgovor. Jedino što nam je ovdje profesor, cijeli hrvatski narod koji nas gleda putem ekrana i koji prati sve ono što predlažemo i kako smo zapravo sladali gradivo. Evo, iskreno se nadam da vam se svidio ovaj video koji smo snimali i vidimo se 16.5.2021. godine i znate što trebate napraviti.